Vučić je pre dva dana najavio da će u utorak razgovarati sa kineskim predsjednikom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas će razgovarati telefonom sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom. Posljednje pripreme pred razgovor sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom. Hvala Kini za ogromnu podršku Srbiji, naveo je predsjednik na zvaničnom Instagramu Budućnost Srbije. Vučić je pre dva dana najavio da će u utorak razgovarati sa kineskim predsjednikom. Radujem se tome, dobro se zna šta u ovom trenutku može da znači razgovor sa predsjednikom Kine, rekao je ranije predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.